poštovani gledatelji, dobro večer. Dobro večer, Međunarodni je dan žena. U Hrvatskoj su se političari razletjeli na sve strane, dijelili su ženama ruže. A one su pak upozorile na svoj status u društvu. Evo, mi smo vas zaustavili da vam čestitamo današnji vaš dan, dan žena. Cvijeće na svakom koraku, ne kao vjesnik proljeća, nego znak pažnje za dan žena. U Hrvatskoj više od polovice stanovništva čine žene. Uvijek ispada da žena može sve, to je definitivno. Jer je to možda istina da žena stvarno može čuda napraviti. A mi žene jesmo čuda, tako da... Posao, tu je ono problem, recimo tako. Zašto najveći? Čujte, ipak smo mi samo za ono, ručkove, peglanje i tako to. Sve to iako češće diplomiraju, doktoriraju, žene rade uz posao za koji su manje plaćene. Prosječna žena u Hrvatskoj zarađuje 911 eura, muškarac 66 više. Veće plaće žene imaju jedino u građevinarstvu i opskrbi vodom. Protiv te statistike bore se žene u Gračacu koje su pokrenule vlastiti posao, a pitali smo ih je li ženama u poduzetništvu teže. Da, ali se trudimo. U našem poduzeću zaposleno je 5 žena koje svojim radom doprinose društvu. Gospođa Ruža, daleko od gradske buke, kaže ništa joj ne nedostaje jer... Sva su ista prava. Žena je žena, žena je. Drži uvijek 3 ćoška kući. Ruže su se dijelile u sabornici. Neke nisu oduševile, druge jesu. U saboru sjedi tek svaka treća zastupnica, no iako su manjini, statistika je sve bolja. Drago mi je da u aktualnom sazivu Hrvatskog sabora imamo povijesno najveći udio zastupnica, 33,8%. Podaci globalne organizacije parlamenata Interparlamentarne unije otkrivaju nam i kako je trenutačno zastupljena žena u saboru iznad europskog i globalnog prosjeka. Moglo je biti i gore, smatra predsjednik države. Šta da vam pričam, da nije bilo mene 10 godina na čelu SDP-a, da u saboru uopće ne bi bilo žena. Ili bi bilo 5%. Ja sam svoje napravio. Imale su puno toga zastupnice reći na temu položaja žena. Žena u Hrvatskoj ne može doći ni do primarnog ginekologa, a kamoli do prava poput prava na prekid trudnoće u zemlji u kojoj se 60% ginekologa poziva na priziv savjesti. Mi i dalje imamo dvoznamenkasti broj femicida svake godine, nemamo dovoljno skloništa za žene. Više od polovice žena dobije otkaz nakon povratka s porodiljnog dopusta. Isto tako, u velikoj mjeri 1/3 do 1/4 žena, kao što pokazuju istraživanja žene poduzetnica, ako nisu dobile otkaz nakon povratka s porodiljnog, onda nisu napredovale. Žene saborske zastupnice navikle su na razne karakterizacije od strane muških kolega. Bile smo etiketirane kao nakaze, masne, debeljuškaste, narikače, histerične čivale. Ocjenjivalo se naše odjevanje, propitivala naša rodna i spolna pripadnost. Propitkuje ih se i kod zapošljavanja, nešto što se muškarce ne pita. Prvo je da li će ona roditi, da li je u drugom stanju i šta se misli, kad se misli udati. To su 3 pitanja najčešće. Da li planirate roditi, da li ste u braku, kada ćete imati djecu? Cvijeće je lijep znak pažnje, ali jednaki uvjeti prava i plaće trebala bi vrijediti svaki dan. U Zagrebu traje